Drago mi je reći da interes raste. Ne raste onako kako bi mi željeli, ali interes raste i nastavit će rasti. Trend rasta interesa mladih ljudi da dođu na dragovoljno služenje vojnog roka je sve veći. Mi radimo na tome i da bude sve veći, radimo uvjete koji će ih privući, naravno, i koji će im dati ideju i volju i želju da dođu ovdje gdje su danas ova 102 ročnika i ročnice. Tako da evo, očekujemo povećanje, ali naravno ono što treba naglasiti da mi radimo paralelno na tome da pripremamo i naravno čeka se da se složi nova vlada, da nastavimo dalje sa projektom redovnog služenja vojnog roka, tj. Obaveznog služenja vojnog roka koji bi trebao započeti, tako da i ovaj dragovoljni način kako do sad vidimo će ući u povijest, prošlost, a krećemo s jednim potpuno novim sustavom koji je već bio viđen i koji je već bio primjenjivan do 2007. godine. Slaže se nova vlada, jeste li potencijalno član te nove vlade u istom resoru, znali se možda već? A ne, ne znamo još ništa, idemo korak po korak. Prvi korak je bio prvo prikupiti 76 potpisa, oni su ovom trenutku prikupljeni. Danas je premijer ide na kod predsjednika države po mandat i slažemo nakon toga u četvrtak saborsku većinu, nakon toga kada se sabor konstituira, odmah će se vjerojatno tada izglasati. Do tada ćemo razgovarati tko će koji resor prihvatiti, koji će na kraju kraja dobiti, a kome će se zahvaliti. Vidite li sebe i dalje u vladi, jeste li spremni tu ulogu ponovno imati? A gledajte, ja sam bio spreman preuzeti ovu ulogu i na 5 mjeseci u onim okolnostima koji su bili i uzeo sam ministarstvo koje je i poziciju ministra koji mi isticao mandat za 5 mjeseci. Tako da, što se mene tiče, ja sam zadatak za Hrvatsku državu svaki spravno odraditi, pa i to, ali isto tako i ne moram to biti. To nije odluka na mene, to je odluka na premijeru. Eventualno neka rošada drugog ministarstva? Evo, u trenutku, kao što sam rekao, nemam nikakvu informaciju, nemam nekakvu smjernicu kojim ja mogu nešto više reći, odluka je na premijeru i premijer će to vrlo brzo reći, saopćiti, a onda ćemo dalje vidjeti kako ćemo. U pregovaračkom ste timu i sa Domovinskim pokretom, vidite li nekog od njihovih ljudi koji je spreman i kadar nositi se sa ovim ulogama o kojima se špekulira, dakle Ministarstvo poljoprivrede i gospodarstva, ko su ti ljudi? Ta tri ministarstva koja ste nabrojili, znači poljoprivreda, demografija i gospodarstvo, će svakako ministri iz reda Domovinskog pokreta i preuzeti. Ko su ti ljudi, u ovom trenutku ne znamo. Oni će biti ti koji će ih predstaviti, koji će reći koja je ta imena, ali ti ljudi naravno da će biti spremni, moraju biti spremni za ono što ih čeka, to je rješavanje problema i u gospodarstvu i u poljoprivredi, ali posebno kad govorimo o demografiji, koja je novo ministarstvo koje prerasta iz jednog središnjeg državnog ureda u ministarstvo, tu se očekuje svakako najveći, najveći izazov za onoga ko bude bio ministar. Neki od njih znate prije kao što je gospodin Perava, a sad kad ste u pregovaračkom timu ste i upoznali ta lica, mislite li da oni imaju dovoljno snažnih kadrova za ta dobro? Naravno da imaju. Ok, hvala. Hvala.